McDonald's Kup. Sport mladih i natjecanja osnovnoškolaca kroz McDonald's Kup ušla su u drugo kolo, a škole koje su odmjerile snage u košarci bile su osnovna škola Božjakovina i osnovna škola Milke Trnin. Obje školske ekipe posložile su svoje redove i istrenirale akcije, a profesorica tjelesnog škole domaćina posebno se spremila za McDonald's Kup te svojim savjetima i iskustvom nametnula tempo malim igračima. Pa sportski naravno, tako da igraju punim srcem, maksimalno da daju od sebe, kao i u svakom sportu što se očekuje od igrača. Pobjedili ste rezultatom 20:6, jeste li zadovoljni? Prezadovoljno. Mislim da su pokazali jako zgodnu utakmicu, s tim da su navijači puno pomogli jer su maksimalno navijali žestoko, čuli ste i vidjet će se možda kako sve to skupa zvuči. Osim same košarke, ovdje smo vidjeli plesa i pjevanja, pa što kažete na ovaj program? Pa program je inače popunjen upravo iz razloga što se u našoj školi održavaju različite izvan nastavne, izvan školske aktivnosti, pa onda da mogu svi pokazati svoje kvalitete. Na parketu nije se štedjelo, igralo se vrlo ozbiljno i s jedne i s druge strane. Jedan od trenera osnovne škole Božjakovina bio je zadovoljan viđenim, iako su njegovi izgubili. Pa odlični, s obzirom da su peti razred, fenomenalno su odigrali jedni i drugi. Malo ovi domaćini su odnijeli pobjedu, ali sve o svemu dobra utakmica je bila. Jedni i drugi su se borili i pokazali da nešto znaju, ipak peti razred zna igra košarku. Stručno oko trenera zamijetilo je na čemu će se temeljiti sljedeći trenizi i što će se uvježbavati. No Miran je staložen jer ima vremena za njegove klince. Pak to je školska liga i malo ćemo progledati kroz prste. Na poluvremenu McDonald's Kupa veselje i zabava, jer vrijedni organizator uvijek se pobrine da i ostale školske sekcije pokažu što znaju te bodre svoje natjecatelje. A ovoga puta bodrenje i pravi tim škole domaćina uvjerljivo je svladalo svoje protivnike kojima nisu pomogla ni dva trenera, a ni pomoć nogometaša i rukometaša koji su se okušali u košarci. Dobro, ovo je nama iskustvo što se tiče ovih dečki koji su igrali, koji nisu košarkaši, dolaze iz drugih sportova, iz rukometa i nogometa, ali su u svakom slučaju dobro iskustvo da i probaju druge sportove. Vi kao trener zadovoljni? Je. Jesam, zadovoljan sam samim tim što jesu peti razredi, što ne dolaze iz košarke kao osnovnog sporta. Izgubili jesmo, ali sam vrlo zadovoljan. I na kraju najbolje je čuti same natjecatelje, dečke koji su bili među najboljima u svojim ekipama, a takvi su se pokazali pred mikrofonom kao da im je stoti puta. Dečke, je li vam je bilo teško? Je. Pa malo, da. A zašto? Zašto su dobri protivnici i bilo se teško boriti s njima. Ali ipak ste pobjedili? Da. Igraš negdje, treniraš košarku ili nešto drugo? Treniram rukomet, košarka, igram tu na igralištu s bratom i tako, malo svježbam to. A rukomet mi je bolj malo. Kako je tvoj komentar utakmice? Pa isto dobro smo igrali, oni su bolji, to je to. Oni su imali publiku pa im je to možda pomoglo, što ti misliš? Je, puno pomoglo. Da. Jel ti igraš košarku? Ne, igram rukomet. Ali bavite se sportom, sport je važan, jel? Da. Je, jako važan. Sljedećeg tjedna McDonald's Kup ide dalje i seli u druge škole, zato budite s nama u novim natjecanjima školaraca kroz McDonald's Kup. McDonald's Kup.